Evo, čuli ste kolegu Pavića, on je iznio više tih tehničkih detalja. Ja ću se osvrnuti što znači ukidanje prireza s osnova i stajališta jednoga grada. Jer mi je zaista neshvatljiva hajka koja se u proteklih dana provodi vezano za ukidanje prireza. Imamo iskustva brojnih gradova i općina u Republici Hrvatskoj koji su već ukinuli prirez, pa čak kojega nikad nisu niti uvodili, poput moga grada. Dakle, što to u praksi znači? Grad Bakar nikada nije imao prirez. Grad Rijeka, grad Kraljevica, susjedni gradovi i općine jesu. U istoj tvrtki dvoje ljudi zaposlenih na istom radnom mjestu, kad pogledaju platne liste, ovaj ima 30 do 40 eura veću plaću nego ovaj koji živi i stanuje u Rijeci, a govorimo da rade na istom radnom mjestu. Jednostavno je neprirodno i neshvatljivo da se prirez uopće uvodio, kad znamo da jedinice lokalne samouprave, gradovi i općine imaju čitav niz modela na koji način puniti proračun, na koji način realizirati svoje projekte, a da je ovaj potez Vlade Republike Hrvatske opravdan iz razloga jer ide na povećanje plaća s građanima. S druge strane, činjenica da su svi proračuni jedinica lokalne samouprave u proteklih godina, naročito u ovoj godini, potezima Vlade dovedeni u suficit. Konkretno u slučaju moga grada, iz prošle godine u ovu godinu prenijeli smo preko 3 miliona eura viška sredstava koje smo uprihodovali tijekom protekle godine. Dakle, jednostavno neshvatljivo je i nejasno zbog čega dižu toliku paniku, kad znamo da postoje čitav niz drugih odluka, drugih mjera i tim više što se sada novim prijedlogom gradovima i općinama daje autonomija u onom dijelu da sami odlučuju o visini poreza na dohodak. I nešto što mi je sad palo na pamet, a uopće se ne spominje, ako se sjetimo 2020. godine, kada je donesena odluka i zakon da se mladi do 30 godina imaju pravo povrata poreza, dakle oni do 25 godina u 100% iznosu, od 25 do 30 godina u 50% iznosu, i to su bila sredstva proračuna gradova i općina. Već sada, početkom mjeseca svibnja, preko 150 tisuća mladih je dobilo preko 90 miliona eura na svoje račune. I to su značajni iznosi, u prosjeku po jednom oko 590 eura. Svaki cent, svaki euro koji dodatno dobivaju naši građani je opravdan. A jedinice lokalne samouprave imaju mogućnost realizacije svojih projekata na razno razne načine i imamo čitav niz pozitivnih primjera u Republici Hrvatskoj kako se to radi. Moj prvi proračun prije 6 mandata je bio neki 16 miliona kuna. U ovom trenutku on 16 miliona eura. I na području toga maloga grada otvorilo se preko 5600 radnih mjesta. Ne vidim razlog zbog čega to ne bi veliki Zagreb sa ovolikim brojem stanovnika i sa ovolikim potencijalom ulažući gospodarstvo mogao osnažiti svoju poziciju, pa tako i grad Rijeka. Ovo je jednostavno sad test za sve nas, načelnike, gradonačelnike, da se vidi tko je kakav menadžer i tko na koji način vodi svoj grad. Evo. Hvala lijepa, može pitanje? Hoće li se povećati porez na vikendice i ako da, za koliko? Taj dio nije porezne reforme, prema tome ministar upravo obrazlaže rebalans, pa vjerujem da će vam on detalje odgovoriti. I onda može gradonačelnik Klarić možda elaborirati, bili se on to u primorsku korist koji županijski dio založiti. Kad gledamo gradonačelnika Klarića, ali ne samo njega, nego i čitav niz mojih kolega u Republici Hrvatskoj s kojim i surađujem i komuniciram. Na primjeru tih naših gradova, i to neovisno u kojem dijelu na poziciji bio ko u vlasti, samo primjer kod mene je da komunalna naknada nije dizana od 2001. godine. Dakle, 22 godine komunalna naknada je ostala ista. Komunalna naknada za jednu veću obiteljsku kuću kod mene je nekih 34 do 40 kuna. Dakle, duplo manje nego što je pretplata HRT-a mjesečna. Zbog čega?
Naprosto iz razloga jer smo čitavo vrijeme ulagali u gospodarstvo. I gospodarstvo je temelj i ključ razvoja i ono je taj koji može generirati punjenje proračuna. Svi nameti građanima su teret na njih, ali teret jedinicama lokalne samouprave iz razloga jer onda one moraju osiguravati dodatna sredstva za onaj socijalni dio priče. Kod mene smo samim ulaganjem u razvoj gospodarstva došli do toga da imamo svoje autobuse i unutar mojih 12 naselja se svi voze besplatno. Svi građani grada Bakra imaju pravo na besplatne preglede, odnosno preglede koje plaća grad. Svi učenici iz područja grada Bakra imaju besplatne radne bilježnice u onom trenutku dok država nije plaćala, plaćali smo i udžbenike. Čitav niz je benefita koje smo pružili svojim građanima, a nismo dizali niti komunalnu naknadu, niti poreze, niti smo vodili prirez. Modeli su tu, ključ je u našim rukama i jednostavno ponavljam ono što sam rekao. Ovo je sad izazov za sve nas da pokažemo tko je kakav menadžer.